Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Maja Lipovščak, a vi gledate Agrokulturu. Evo što smo vam pripremili za danas. Bili smo na izložbi malih životinja u selima. Obitelj Lucić iz Županje bavi se proizvodnjom božićnih zvijezdi. Pogledajte priču o njima. Predstavljena nacionalna staklenka za med u Županji. Vrijeme je adventa, a s njime krenula i prodaja cvijeta bez kojeg je mnogima nezamisliv Božić. Obitelj Lucić iz Županje jedini je proizvođač božićnih zvijezdi na području Vukovarsko-srijemske županije. U dva plastenika površine 800 četvornih metara proizvode 6.500 komada zvijezdi. Crvena boja cvijeta, unatoč nekim novim trendovima, ipak je i dalje najtraženija. Ovdje je sve u ozračju Božića i Adventa. Božićne zvijezde zauzimaju posebno mjesto. Za razliku od prijašnjih godina, s prodajom se krenulo već polovicom studenog. Krene već negdje 15.11. Jer to su, u stvari, sve ranije i ranije se kreće, zato što pogotovo ove naše domaće vrste dugo traju. I onda ih je šteta kupovati da čovjek uživa u njima samo u ono božićno vrijeme, neka dva tjedna, to, nego kad se ipak uzmu ranije, duže se uživa i kad se ona dobro prilagodi nekakvom kućnom prostoru, temperaturama, svjetlu, te božićne zvijezde znaju ostati čak za na godinu. Ukusi se nisu mijenjali. Tradicionalno i dalje najviše se kupuje i uglavnom je na tržištu ima i najviše. Crvena. Crvenu, naravno, crvenu boju. Crvenu? Zašto? Pa ne znam, lijepa mi ova ljubav i to. Crvena. Da, crvena je najtraženija boja, to je boja Božića, Adventa, znači ona se najviše radi, nju radimo 99%, ajmo reći, a uvijek 1% ubacimo i drugih boja, bijelih ili šarenih ili kovrđavih, ili to je sve stvar onako, svake godine nešto ubacimo novo. Ove godine, tako su doduše u malim količinama, tek 1% proizvodnje tržištu ponudili ove kovrčave zvijezde. Pa da, evo sad ove godine smo i mi malo ubacili nešto ovako neobične božićne zvijezde, čisto evo da pokažemo ljudima, odnosno našim kupcima, kakve sve sorte postoje. Mnogima je nezamislivo da u vrijeme adventa okružje njihova doma ne uljepšava božićna zvijezda. Za Božić posebice. Počne ambijent Božića, pripremamo se svi. Da, ne ide bez božićne zvijezde. Uspjeliš li je održati što duže? Da. Uglavnom dugo bude, 1-2-3 mjeseca još nakon Božića. Pazite na temperaturu, na što? Da, pa na sobnoj temperaturi, u kući, jel, toplo je. I malo zalijem i evo. Da, jako mi je drago zbog toga i sretna sam. I to svake godine sve više nam takvih dolazi i kaže božićna zvijezda nam je ostala do proljeća, do Uskrsa, prekrasna je, još uvijek ima crvene listove na sebi i uz dobru edukaciju, evo, sve se može. A Lucićevi svakog svog kupca savjetuju kako se ponašati prema zvijezdi, gdje je držati u kući, na kojoj temperaturi te kada je zalijevati. Božićna zvijezda znači voli topal prostor, znači nikako ispod 16 stupnjeva i gledajte, najoptimalnije je znači 22-23. Može ona biti u višoj temperaturi, ali onda morate paziti na zalijevanje. Treba znači onda bolje zalijevati, treba češće pregledavati jer ne podnosi oscilacije u zalijevanju. Proizvodnju božićnih zvijezdi Lucićevi iz Županje započeli su skromno s 300 komada. Danas, 15 godina poslije, u dva plastenika površine 800 četvornih metara proizvode 6.500 komada božićnih zvijezdi. Pa da, to je otprilike količina za koju mi imamo prostor. Mogli bi mi više proizvoditi da imamo uvjete i da imamo prostora. Znači, to je sad trenutno naš kapacitet koliko možemo proizvesti. Proizvodnja je zahtjevna i upravo zbog te činjenice malo tko se upušta u borbu sa zvijezdama, pa su Lucićevi i dalje jedini proizvođači u Vukovarsko-srijemskoj županiji.
Da, vrlo je zahtjevna. Božićna zvijezda je biljka koja traži određene uvjete. Znači, traži tople plastenike, dobro riješeno grijanje, traži veliko znanje, iskustvo. Znači, morate biti u tom 100% jer je strahovito osjetljiva na mikroelemente, na bolesti, na svašta. A da bi je proizveli, potrebno je nekoliko mjeseci. S proizvodnjom kreću u ljeto. Pa, već u 7. mjesecu, znači prva polovina 7. mjeseca, dobivamo znači biljke, male presadnice i tad kreće uzgoj. Kolika su ulaganja i koliki je posao? Velika su ulaganja i veliki je posao. Jer u tom trenutku kad imamo božićnu zvijezdu, imamo i druge biljke. Imamo krizanteme, imamo mačuhice. Znači istovremeno moramo voditi računa da imamo više kultura. To je teško u jednom trenutku. Prati li cijena ulaganje? Pa za sad je ok, znači možemo se naći, nije to sad neka ekstra velika zarada, ali mi smo zadovoljni. A u redu je i stoga što su Lucićevi sa širenjem proizvodnje osigurali si i tržište. Rade za poznate kupce. Radimo za jedan trgovački lanac koji posluje ovdje u Slavoniju, znači isključivo radimo za Slavoniju. Jako smo zadovoljni i sretni što smo mogli ući unutra, a i radimo za naše ove lokalne cvjećarne, znači Vinkovci, Županja, Slavonski Brod, tako. Riješeno tržište daje određenu sigurnost. Naravno, ovakva vid proizvodnje se ne možete raditi nešto na pamet, znači morate imati neku planiranu proizvodnju, znači morate imati riješeno tržište. Ako nemate tržište, sve ovo drugo pada u vodu. Potpora nemaju, sve crpe iz osobne proizvodnje. I tako je kažu najbolje. Ulažu pažljivo svaku kunu. Ništa ne prepuštaju slučaju i za sada, tako bar ističe ova cvjećarka, ide. Da, tako je. Znači, mi svi koji se bavimo proizvodnjom cvijeća nemamo nikakve potpore. Sve što radimo, znači sami moramo sve uložiti, sami se moramo snalaziti, prepušteni smo sami sebi. Ništa novo dodali bismo, a i utoliko lakše jer za sada Lucićevi nemaju problema i pronašli su put do kupca. A to jeste najvažnije jer zbog toga rade i imaju ove plastenike, proizvode zvijezde i ostalo cvijeće i zovu se cvjećari. Ništa ljepše nego kada nakon muke i truda shvatite da ništa nije bilo uzalud i da se uloženo i naplatilo. U idućim minutama bavimo se malim životinjama. Naime, Udruga za uzgoj golubova, peradi i kunića Sisak 1971 bila je domaćin i organizator još jedne uspješne izložbe malih životinja. Kunići, peradi i golubovi, odnosno više od 400 eksponata, mogli su se tijekom 3 dana razgledati u društvenom domu u Selima, nedaleko od Siska. Djeca oduševljena kunićima, kokama i golubovima, ujedno i najvjerniji posjetitelji izložbi malih životinja, ni ove godine nisu iznevjerili članove Udruge za uzgoj golubova Peradi i Kunića Sisak 1971, organizatora još jedne ovoga puta 46. međužupanijske izložbe malih životinja. Udrugama iz Koprivnice, Križevaca, Novske, Petrinje, Rijeke te Velike Gorice domaćini su bili sisački zaljubljenici u male životinje. Udruga broji 30 aktivnih članova. Vjerojatno sam se tak rodio i tak ću umrijeti. Tak da ne možete nekome nešto na silu, to se zavoli, jednostavno se to drži i to se vrti, to vam je način života. No uz ljubav važni su i brojni čimbenici kako bi uzgoj malih životinja bio valjan. Svako grlo je, svaka pasmina, bila ona kunić, golub, koka, ne znam, ptica, je svaka po sebi ima neku svoju draž. Znači svako od nas preferira nešto što mu paše. A onda mu treba dati objekat, prostor, da bude čisto, da ima hranu, da ona je zadovoljna i to se vidi na njoj. Jako dobro se uoči kad ona pjeva, kad ona lijepo izgleda, kad vi svi kažete kako on lijepo izgleda. Koliko ljubav prema malim životinjama može biti velika pokazuje i primjer Milana Mišira iz Križevaca, predsjednika tamošnje Udruge za uzgoj malih životinja, ali i međunarodnog suca. On na svom imanju ima čak 700 golubova, fazana, pataka, labudova. Prošao sam rad, prošao sam sve i našao sam si mir u tome i volim to i onda sam se uključio u suce. Veli, zašto ne bi, poznaš pasmine, poznaš sve kompletno. Međutim, evo, tu sam se našao gdje jesam, razumijem taj problematiku i želim ljudima pomoći, želim ljudima sugerirati.
životinja je ono što vas opušta. To mi moramo svi shvatiti. Velika je to ljubav, ali i doprinos očuvanju jedinstvenih hrvatskih pasmina peradi. Jer kao zemlja imamo se čime pohvaliti, kaže Mišir, ukazujući na koku u križevačku kukmicu. Mi smo je samo u jednoj boji napravili. Nismo htjeli da se širi boja. Želimo je usavršiti. Nakon kad je usavršimo, onda ćemo pratiti druge boje. Onda ćemo, znači, raditi na drugim bojama. Ovo je trenutačno, znači, naša obrubljena kokica. Znači, njoj je specifična ova žuta sa crnim obrubom pera. Nešto jednostavno što plijeni pozornost gdje god mi u Europi dođemo, veli pa kaj je to? Rekao, to je križevačka iz Hrvatske, je ta kokoš, evo, proizvedena, to se od 84. kod nas u Križevcima radi. Prije 4 godine je u Nicu u Francuskoj priznata, znači od malih uzgajivača, i evo sada od struke se prati da se jednostavno taj kokoš uvrsti u sustav praćenja, plus, znači, poticaja za daljnju budućnost. Mi moramo shvatiti jednu stvar i osnovnu stvar ovoga. Mi trebamo svoje pasmine, pogotovo autohtone pasmine, dizati od nebesa. Svaka zemlja svoje cijeni. Mi smo malo to zapostavili. Međutim, koliko vidim u zadnje vrijeme, uz nekakvim razgovorima sa ministrom Tolušićem, uspjeli smo neke stvari pokrenuti i počelo se je pozornost prema hrvatskim pasminama prikazivati na jedan bolji način. Počelo se sufinancirati nekakve te hrvatske pasmine da bi mi malo ovoga uspjeli se uzdignuti. Jer mi smo došli, opet nije dobro u jednu ruku, kako bi čovjek rekao, mi smo išli na ekonomski dio. Zgubili smo formu životinje, pogotovo kod kokoši hrvatice. Ona se jednostavno više nije prepoznatljiva. Ima još nekoliko uzgajivača, ali međutim ti uzgajivači su se povukli sa strane i nije to dobro, jer mi jednostavno ovoga moramo imati, znači, standard životinje, plus toga, znači, i da imamo ekonomski dio. Očuvanju domaćih pasmina, pa tako i najpoznatije koke hrvatice, trebala bi pomoći i veće subvencije za njihov uzgoj, jer od sadašnjeg ukupnog iznosa tek 4,5 kune poticaja ostaje samom uzgajivaču. Mi moramo shvatiti ovoga da moramo hrvatske pasmine pospješiti. Kokoš hrvatica, još uvijek napominjem, moramo pratiti radni standard i moramo pratiti taj ekonomski dio. Ekonomski dio, imamo jako stručne službe. Znači, imamo Agronomski fakultet i imamo Hrvatsku poljoprivrednu agenciju. To su jako pozitivne i jako pozitivne, dobre stručne službe koje nam mogu pripomoći i koje nama pripomažu. Jer uzgoj jedne pasmine autohtonih koka mora se, kaže Mišir, pratiti pune 3 godine. Od pileta do njene pune nosivosti. Mi imamo osnovanu savez udruge uzgajivača Hrvatski pasmina peradi. Ima nas tu negdje 6 udruga. Pa ja mislim da je tu negdje oko proizvođača, pa ne bi bilo više oko 50 uzgajivača, to je jako malo jer svaki dan sve nam to otpada više. Međutim, velim ovom pomoću ponovo napominjem gospodina ministra Tolušića, mislim da bi se nešto moglo vratiti. Jer ovoga, imao je razuma, imao je ovoga, znači, nešto što je osjetio da bi trebalo pripomoći nama uzgajivačima, jer nema nas puno. I vjerujem, ako se to pripomogne, ne bude toliko iseljavanja ljudi naših van, da će neko ipak ostati doma pa će shvatiti neke stvari, da ipak je država stala iza njega i neko bude drugi stao, kako se veli, iza njega, pa ćemo vidjeti ovoga da se to nekako stoji i da opstane ipak u našoj zemlji. Jer mi, velim, imamo potencijala, imamo još ljudi sa iskustvom, sad taj trio bi trebalo iskoristiti, ako ga ne iskoristimo, to će neko drugi vidjeti. No nade ipak ima, jer na ovoj izložbi našlo se više od 400 eksponata. Najviše golubova. Golubova je bilo više od 230, kao i više od 60 kunića, 50 velikih koka i 30 malih, a svoje su mjesto na izložbi našla i 4 fazana. Domaće, ukusno i kvalitetno. Tim bi se riječima mogli opisati proizvode Krešimira Kostelca iz Orahovice. Taj proizvođač voćnih vina, rakija i likera u avanturu života upustio se prije 13 godina i od tada niže uspjeh za uspjehom. Kvalitetu njegovih proizvoda prepoznali su potrošači, ali i struka.
Iako nema veliku proizvodnju, Kostelčeva vina i rakije prisutni su u svim većim trgovačkim lancima, a priliku za razvoj pronašao je i u turizmu. Vina i likeri iz Orahovice prodaju se i na Jadranu, pa kvalitetna domaća pića putuju diljem svijeta i promiču hrvatsku proizvodnju. Iako je sezona proizvodnje voćnih vina, rakija i likera završila, u punionici Krešimira Kostelca u Orahovici nema odmora. Već smo ušli u predbožićno vrijeme, a isto tako i raspoloženje. Sad su uglavnom pripreme za plasman proizvoda. Što se tiče proizvodnje, više manje je to sad gotovo za ovu sezonu. Do proljeća nema nikakvih radova, međutim sada kreću i pokloni, i poslovni pokloni i normalno puno veća prodaja i u trgovačkim centrima, tako da smo sad uglavnom u pripremama za plasman na tržište. A na tržište će ove godine, kao i posljednjih nekoliko, plasirati oko 20.000 litara voćnih vina, rakija i likera. I to iznimne kakvoće. Priču o uspješnoj proizvodnji ovaj magistar agronomije započeo je prije 13 godina i to sasvim slučajno. Krenuli smo s vinom od kupine i onda sam došao na ideju, pa ako možemo kupinu, zašto ne bi vino od višnje napravili. I onda 2005. smo prvi put proizveli vino od višnje, naravno za vlastite potrebe nekakvih možda 100 litara. I svima se učinilo da je iznimne kvalitete. Potvrdili su to i stručnjaci na ocjenjivanju vina na vodećem gastronomskom i turističkom događaju u Hrvatskoj, međunarodnom sajmu Gastu Splitu, i pružili mu vjetar u leđa. Koje bilo je nekakvih 30 uzoraka voćnih vina. I sad da ne dužim priču, ni krivi ni dužni, prvo mjesto osvojili, jedini zlatnu medalju, diplomu šampiona, i onda nam je to bilo onako prilično iznenađenje. Jedan, mogli bi reći, komotno nekakvi outsideri, niti registrirani, niti ništa, nego čisto nekakav hobi, ali smo imali nešto što drugi nemaju i to je bio okidač. Priču je proširio proizvodnjom voćnih likera. Danas u obiteljskom obrtu s 3 zaposlena godišnje proizvede 16 različitih vrsta likera, 4 vrste rakije i 2 voćna vina. Prate trendove i gotovo svake sezone osmišljavaju neke nove okuse. I ove su godine u pripremi 2 nova proizvoda. Postoje možda jedno 5 vrsta likera koji su konstantnoj prodaji. To su višnja, medica, borovnica, 69 trava. Međutim, ovi ostali likeri dosta najviše su nam zastupljeni u turističkoj sezoni. I onda stranci vole probati nekakve specifičnosti i onda smo se mi tu poigrali sa poprilično puno zanimljivih okusa, egzotičnih. Recimo, ove godine smo na tržište stavili ginger lemon, džumber limun, i fenomenalno je prihvaćen, jer inače je ta kombinacija i za čaj i za sve, i mi smo ga sad pretvorili u prvi liker, takvog likera nema i odlično je prihvaćen. Tu su i likeri od bazge i vanilije, suhe šljive, 69 vrsta aromatičnog ljekovitog bilja i drugih zanimljivih okusa. Jako su nas tražili kadulju i lavandu. Iskreno rečeno, nama je malo neobično da takvi proizvodi, te vrste bilja da idu u liker, ali gledajte, tržište zahtjeva svoje, a mi smo tu da se prilagodimo. Prilagodbe ističe nema jedino u tehnologiji proizvodnje. Voće za likere i vina otkupljuju od domaćih proizvođača i zahtijevaju iznimnu kvalitetu. U ovim velikim spremnicima kupine, višnje, maline i ostalo voće prirodno fermentira i postaje baza za konačni proizvod. Na svaki tank vam ide 500 kg voća. To voće odležava nekih 6 do 7 mjeseci unutra. Znači, 50% je sadržaj voća u likerima. Nakon toga likere odvajamo na taloženje, a ovo voće koje je ostalo, isfermentiramo šećer i pravimo destilat, odnosno u narodu rečeno pečemo rakiju. I ta rakija nam je onda baza za proizvodnju likera sljedeće godine.
S tržištem ovaj orahovački proizvođač i poduzetnik nema problema i sve što proizvede uspije i prodati. Marketinškim promišljanjem širi tržište i svojim likerima i vinima stvara dodanu vrijednost. U posao je krenuo s jednim brendom Incanto, koji se trenutno prodaje u svim trgovačkim centrima u Hrvatskoj. A lani je iste proizvode ponudio i pod brendom Royal Luxury. Ta su vina i likeri u drugačijoj ambalaži namijenjena prodaji u suvenirnicama i wine shopovima diljem obale, pa zahvaljujući turistima koji ih kupuju, Hrvatsku predstavljaju diljem svijeta. Tu su i likeri pakirani u eprovetama za koje su stvorili poseban dizajn etikete, a namijenjeni su za zabave, kafiće i promociju. Danas se sve može proizvesti. Međutim, toliko je velika proizvodnja ne samo u ovoj našoj branši, nego doslovce proizvodnja svega, čak bi se moglo reći hiperprodukcija. I tržište je zasićeno sa svima. I vi sad morate pronalaziti načine da vi za svoj proizvod nađete mjesto. A to sad više nije dovoljno da vi kažete, joj, moj liker je super. A ono, šta fali onome drugome? Tako da, i na tržištu nemate šta tražiti sa lošim proizvodom. Svoje kvalitetne proizvode u budućnosti planira još više unaprijediti, odnosno dati im novi izgled. Naglasak će, kaže, staviti na pakiranje, zbog čega je uz pomoć grada Orahovice investirao u stroj za lasersko rezanje i graviranje. Njime će povećati ponudu suvenirskih pakiranja i kupcima omogućiti personaliziranje proizvoda. Ne treba sumnjati da će voćna vina, rakije i likeri iz Orahovice još dugo diljem svijeta Hrvatsku predstavljati kao zemlju u kojoj je moguće proizvesti iznimno kvalitetna, domaća i prepoznatljiva pića. Vrijeme je da malo odmorimo. Slijedi kratki promidžbeni blok. Ostanite s nama, vraćamo se odmah. Od iduće godine u Hrvatskoj će djelovati tvrtka Corteva AgriScience. Kompanija nastala spajanjem dviju uspješnih svjetskih tvrtki, Dow Chemical Company i DuPont. U sklopu Potonje djeluje i hrvatskim poljoprivrednicima dobro poznata tvrtka Pioneer, a njen će asortiman ovim ulaganjem postati još kvalitetniji i napredniji. Corteva AgriScience, odjel za poljoprivredu Dow DuPonta, koji je formiran 2017. godine spajanjem kompanija Dow AgroSciences, DuPont Crop Protection i DuPont Pioneer, predstavio se u Hrvatskoj s integriranom strategijom kako bi odgovorio na nove izazove poljoprivredno-prehrambenog sektora, stavljajući na raspolaganje poljoprivrednicima i uzgajivačima raznovrsne kompetencije i resurse, i to uz globalnu prisutnost koja im pomaže da budu uspješni u cijelom svijetu, ali i s lokalnim rješenjima koja se temelje na potrebama pojedine zajednice. Naše dvije kompanije koje su se spojile, Dow AgroSciences i DuPont Denemur, znači američke internacionalne kompanije, imaju povijest preko 200 godina. Jel? Tako da u principu spajanje tih dviju kompanija, spajaju se dvije firme, u principu dva nasljeđa koji imaju veliku tradiciju u poljoprivredi, veliko znanje i u principu nastaje jedna, ja bih rekao, moćna sila koja će postati u nekoliko godina sigurno lider u poljoprivredi u segmentu kojima se bavimo, a to je znači proizvodnja sjemena i proizvodnja sredstava za zaštitu bilja. Ono što bih rekao iz te naše povijesti, što je najbitnije, to je to samo to što recimo u tih 200 godina na neki način nasljeđujemo to veliko bogatstvo, jel, i ljudi stručnih i tehnologija, i to se sad sve skupilo u jedno, jel, na neki način sad smo još jači nego što smo bili prije pojedinačno. Jedinstvena strategija za stalne izazove poljoprivredno-prehrambenog sektora. Tako bi se mogao opisati cilj kojim će se tvrtka Corteva AgriScience voditi u svom djelovanju. A tom je na čelu prvenstvo davala i tvrtka Pioneer, koja je djelovala u sklopu velike svjetske korporacije DuPont. Htjelo se to da se napravi što jača kompanija koja će biti u mogućnosti dati što brže našim krajnjim korisnicima, to su poljodjelci, poljoprivrednici, farmeri, kako hoćete, znači nove proizvode još bolje nego što su ovi danas i nove tehnologije, jer bez novih tehnologija nema napretka. Jednostavno to je bila misao vodilja da se spoje ta tri u principu, DuPont, Dow i Pioneer, nasljeđa u istraživanju, jel, i da se jednostavno ima mogućnost dati još više boljih proizvoda i novih tehnologija našim poljodjelicima, jel, koji bi trebali sa time ostvariti profit, naravno vodeći računa o ekologiji, jel, brizi za okoliš, o dobrobiti i onih koji proizvode i onih koji konzumiraju hranu, jel, to nam je recimo jedna od prvih postulata. Ime i logo tvrtke Corteva AgriScience simboliziraju važnost očuvanja prirode, a na tome će kao i do sad
u kompaniji predano raditi. Corteva se sastoji od dvije riječi, cor kao srce i teva kao stara riječ koja označava prirodu. Mi smo kompanija koja se bavi zaštitom bilja i sjemenarstvom, ali isto tako brinemo i za prirodu, tako da u svim svojim proizvodima i solucijama koje imamo, trudimo se da to što bude nježnije prema našoj prirodi. Asortiman proizvoda i usluga tvrtke Corteva AgriScience obuhvaća sjeme ratarskih kultura visoke kvalitete i iznimnih prinosa. Višestruko nagrađivana sredstva za zaštitu bilja s trenutno najbogatijim razvojem na svijetu, tehnologiju stabiliziranja dušika u tlu. U Hrvatskoj radimo u sjemenarstvu radimo sjeme kukuruza, sjeme suncokreta, sjeme uljane repice, sjeme lucerne, također imamo i inokulante za spremanje silaže. Od zaštite bilja imamo dosta proizvoda iz herbicida, fungicida, insekticida. Neki od tih proizvoda su već jako dugo na tržištu. Uzmemo primjer da imamo proizvod Lontrel, za koji vjerojatno svaki seljak u Hrvatskoj zna, a također dolaze nam i mnogi proizvodi sa aktivnom materijom Arilex, koji će dosta promijeniti način suzbijanja korova u strnim žitaricama i suncokretu. Koristeći znanja i višegodišnje iskustvo svojih djelatnika na području sjemenarstva i zaštite bilja, kao i suvremene tehnološke alate, u tvrtki Corteva AgriScience uvjereni su da će i u budućnosti otvarati nove puteve za rast i razvoj hrvatskim proizvođačima. Naši laboratoriji dnevno rade na istraživanju i razvoju novih proizvoda. Jednostavno, mi smo poznati kao pionir, da smo svaki 5 godina mijenjali sortiment i dali poljodjelicima na novi sortiment, novi bolje od onoga staroga. Tako je radio i DAU, tako je radio i DuPont. A kažem sada, u druženim snagama bit ćemo još u mogućnosti još brže dati nove proizvode i bolje od onih dosadašnjih. Asortiman proizvoda i usluga Corteva AgriScience obogaćen je kombiniranim portfeljem koji obuhvaća sjeme ratarskih kultura visoke kvalitete i iznimnih prinosa. Višestruko nagrađivana sredstva za zaštitu bilja s trenutno najbogatijim razvojem na svijetu, nova rješenja za zaštitu sjemena, tehnologiju stabiliziranja dušika u tlu, kao i digitalna rješenja za poljoprivredu. Zahvaljujući kapacitetima tvrtke u području istraživanja i razvoja, potiče se razvoj novih obećavajućih tehnologija i stvaraju se inovativna poljoprivredna rješenja i suradnja putem optimiziranog globalnog lanca opskrbe i poslovnih ruta usmjerenih prema kupcima. Dovršetkom procesa odvajanja koje se očekuje do lipnja 2019. Corteva AgriScience postaće nezavisno društvo, uvršteno na burzu kao samostalna poljoprivredna kompanija. S nacionalnom staklenkom za med već ste upoznati. A s time da je prvi med koji je zaštićen na europskoj razini upravo ona iz naše prelijepe Slavonije, možda i niste. Stoga lokacija koja je odabrana za predstavljanje nacionalne staklenke za med ne iznenađuje. Vodimo vas u Županju u kuću meda. Prvi hrvatski zaštićeni med na europskoj razini je slavonski, a još 3 su u proceduri zaštite. Stoga ne čudi da je upravo kuća meda otvorena prije 7 godina u Županji kao idealna lokacija izabrana za predstavljanje i punjenje prve nacionalne staklenke za med. Nije dovršeno. Da vidimo, pokažite. A dobro, nisam štitario. Mislim da ovakvih trgovinica može biti po cijeloj Hrvatskoj. Ne treba sve biti u Zagrebu, da pače. Mislim da upravo puno toga može biti u Slavoniji i upravo zato danas u Slavoniji, danas u Županji, tu kod mladih ljudi koji pokazuju da u poljoprivredi ima puno lijepih stvari, da nije sve ružno. Ali... Čast nam je i zadovoljstvo što smo uspjeli u naš grad dovesti taj događaj uz prvu loptu, prvi teniski reket, evo prva i nacionalna teglica je u Županji. Poanta je u tome da pomoću prepoznatljive staklenke potrošač zna da je unutra isključivo med s hrvatskih pčelinjaka. Ujedno to je i način promocije hrvatskog pčelarstva, ali i dodatna potpora hrvatskom proizvođaču. Prvih nekoliko je napunjeno, ostale su spremne. Koju će moći koristiti svi pčelari koji su upisani u upisnik pri Hrvatskom pčelarskom savezu, ali također i pri Hrvatskoj poljoprivrednoj agenciji, odnosno pri Ministarstvu poljoprivrede. Svatko ima pravo od pčelara koji imaju na to pravo dobiti, računamo da imaju 30 kila po košnici meda i temeljem toga mogu dobiti te količine staklenki. Sve će biti strogo kontrolirano da je isključivo hrvatski med u hrvatskim staklenkama, a poanta je da ta staklenka koja je prepoznatljiva, da su u njoj, da je potrošač kad dođe u trgovinu, neovisno koji je proizvođač
trgovina, odnosno tko prodaje med, da zna da je unutra isključivo hrvatski med. Zapravo to je poanta svega ovog i na taj način i promocija hrvatskog pčelarstva, ali na neki način i dodatna potpora hrvatskom proizvođaču. Prosječan Hrvat godišnje pojede samo 2 kg meda. S ciljem da se to promijeni i da se ukaže na važnost konzumacije meda u hrvatske škole, stiže medni dan, koji će se održati 7. prosinca. Kod nas još uvijek nije velika svijest o potrošnji meda, ali ljudi sve više i više cijene med i shvaćaju značenje zdrave prehrane i sve više i više se koristi med. Nakon ove promocije nacionalne staklenke, znači sljedeće što moramo napraviti, to je napuniti staklenke za prvačiće i isporučiti o njima do mednog dana. Pa s promotivnim akcijama koje radimo na terenu, ne samo u vezi meda, nego je bilo, imali smo ove godine i akciju u vezi promocije ribe i ribljih proizvoda, općenito promocija hrvatskih proizvoda nam je prva stvar koju činimo. Mislim da s promocijom meda u školama, što je znači novina, evo sad ona počinje od 7. prosinca na dan Svetog Ambrozija, da ćemo potaknuti, znači uz jednu edukativnu slikovnicu, uz radionice i niz marketinških aktivnosti, potaknuti najmlađe, a samim time i roditelje zapravo da što više koriste med, zdravije, dobar je za djecu, dobar je za odrasle, ali opet kažem, promičemo i pomažemo hrvatske pčelare i hrvatsku proizvodnju meda. U isporuci meda školama sudjeluje i 16 pčelara s područja Vukovarsko-srijemske županije. Među njima i dvojac iz kuće meda. Trenutno proizvode med iz 250 košnica, a u planu je povećanje proizvodnje za 100 košnica. Iz njih će proizvesti 10 sortnih vrsta i mješavine na bazi meda. Tipa džumbir, cimet, celonski cimet, aronija. Gledamo da sve te pripravke kupujemo u trgovinama zdrave prehrane, na OPG-ovima. Vodimo računa u biti da taj proizvod nastavi zadržati svoju kvalitetu i sve što u njega stavljamo u biti da dižemo još vrijednost tome proizvodu. Na području Vukovarsko-srijemske županije trenutno ima 400 registriranih pčelara koji posjeduju 14.000 košnica. Svi oni već nekoliko godina iščekuju dobru pčelarsku sezonu. Nadamo se da ćemo već jedan put napokon izvrcati dobar kvalitetan med i da će nam pokriti sve troškove, jer ovogodišnja proizvodnja meda je podbacila strahovito i ne potkriva čak ni prostu reprodukciju pčelarima, tako da se nadamo da će iduće godine biti godina normalna i da će se godišnja doba vratiti u svoje vrijeme i u svoje mjesto, te da će naše pčele uspjeti ako prezime. To sad sve zavisi kako smo nakon ovih silnih problema u pčelarstvu ih uspjeli pripremiti, osloboditi od napasnika i bolesti da bi mogle ući zdrave vitalne u zimu i naproljeće da bi nam mogle donijeti kvalitetan med. Pčelarski savez Vukovarsko-srijemske županije apelirao je na sve koji se bave pčelarstvom, podsjetivši da je u tijeku akcija godišnjih dojava broja pčelinjih zajednica. Pozivam sve pčelare i sve imaoce pčela koji još nisu u evidenciji pčelara i pčelinja, kada evidentiraju svoje košnice, da prijave svoj broj košnica da bi mogli imati pravu i adekvatnu dokumentaciju, jer se pojavila veliki problem sa bolestima u Osječkoj županiji, u Virovitičkoj županiji. Imamo veliki broj spaljenih košnica zbog američke gniloće. To je jako opasna bolest za pčelinje zajednice i jako se lako širi s jedne na druge pčelinju zajednicu i svaki onaj koji nije registriran, a ne vodi dovoljno računa o svojim pčelinjim zajednicama, potencijalni izvor opasnosti za širenje te bolesti. Upravo će nacionalna staklenka za med napraviti razliku između evidentiranih i neevidentiranih pčelara, odnosno punit će se isključivo medom s hrvatskih pčelinjaka. Ministarstvo poljoprivrede u suradnji s Hrvatskim pčelarskim savezom platilo je trošak izrade alata. Cijena meda u novim jedinstvenim staklenkama bit će ista kao do sada, naglašava Tolušić, te dodaje da će proizvodnja biti strogo kontrolirana. Ministarstvo poljoprivrede u suradnji sa pčelarskim savezom je platilo izradu alata za staklenke, prema tome to da nije, onda bi ta cijena bila veća. Prema tome poanta je da je trošak isti za naše pčelare, ali da imaju svoju staklenku koja je prepoznatljiva i gdje vi kad dođete u trgovinu znate da to je hrvatski med. Na koji način će se kontrolirati med u staklenci i kakve će biti sankcije? Znači, kontrolira ga Ministarstvo poljoprivrede, poljoprivredna inspekcija, ima svaka staklenka posebni neponovljivi broj, imamo sustav za praćenje,
sankcije mogu biti za pravne i za fizičke osobe od 5 do 100.000 kuna. Svaka takva oznaka nosi i jedinstveni serijski neponovljivi broj o čijoj evidenciji izdavanja i distribuciji, dakle markica s tim brojem, u ovom trenutku sve te poslove vodi Hrvatska poljoprivredna agencija, u novom ustrojstvu i za nove godine Ministarstvo poljoprivrede. Dakle, preko evidencije izdanih brojeva mi u svakom trenutku, kada vidimo taj broj na staklenci, možemo pouzdano znati o kojem pčelarstvu se radi, o kojem OPG-u se radi, o kojoj sorti medar se radi, o kojoj vrsti, dakle, pčelinje paše i godini proizvodnje. Da ne bi ostalo samo sve u našim arhivima, nego da bi bilo transparentno, izradili smo, dakle, i web aplikaciju gdje se ukucavanjem tog serijskog broja može doći do svih ovih podataka. 2-0-2-0-2-0-1-4-1-4-3 Kaže Krešimir Čolić, Vinkovačka 135, Županja. Je li to taj gospodin? Koji je mapi gospodarstva? Serijski broj, datum brcanja 15.8. Lokacija paše Bošnjaci, proizvođački naziv meda Medijekovac, datum izdavanja certifikata 28.5.2018. Super. Inicijativu za projekt nacionalne staklenke za med započeo je 2016. godine Hrvatski pčelarski savez, koji je odmah dobio podršku ministarstva. Projekt je to višestrukog značaja od koje koristi imaju i potrošači i proizvođači, a nitko štetu ističe u savezu. Pčelari su pokazali da dobra organizacija i suradnja daju rezultate. To ima velike dobrobiti za nas pčelare, jer stavljat ćemo naš med u te staklenke, a nadalje i veliku korist za kupca, jer je vizualno, jer kad prvi puta kupujemo neki proizvod, skupuje se očima, a sama razlika u izgledu staklenke i obliku i naljepnici će garantirati našim potrošačima da je to med iz Republike Hrvatske od direktnog pčelara koji je uložio svoje znanje, trud, ljubav da bi dobio taj kvalitetan i dobar proizvod. Naravno, svi mi koji smo ovdje se udružili kod tog projekta doživljamo ga kao jedan simbol, kao jedan dokaz koliko smo u stanju prihvatiti dobre ideje, koliko imamo volje i snage uložiti se sami sebe i svoje resurse koji su nam na raspolaganju da taj projekat zaživi i dovedemo do ovoga poboljšanja. Nakon ovoga predstoji nam i druga faza, a to je promidžba, distribucija, marketing, jer naravno ukoliko smo došli do staklenke, a nećemo educirati sve oko nas i naše pčelari i potrošače, taj posao nije zgotovljen. Zgotovljen je bio i medni doručak s hrvatskih pčelinjaka koji je ovom prigodom upriličen u kući meda. Uz korištenje sredstava koja su im na raspolaganju, nova staklenka svakako otvara i nove mogućnosti potrošačima i proizvođačima. Koristili smo godinama nacionalni program u pčelarstvu, što smo mogli povući, sudjelovali smo sada u mjeri 6.3.1, gdje smo uspjeli povući neka sredstva za punionicu i za pčelarske prikolice. I evo, mislim da smo na dobrom putu i mislim da se može u ovako jednom malom gradu slavonskom ipak s nekim trudom, radom i zalaganjem uspjeti. Jadran je količinom ribe siromašan, ali brojem vrsta bogato more. U njemu živi oko 440 vrsta riba. Prema crvenom popisu čak 123 riblje vrste u Jadranu su ugrožene, a 5 vrsta je kritično ugroženo. Kako bi se očuvao što veći broj ugroženih vrsta, podvodno-istraživački klub Sveučilišta u Splitu provodi u Hrvatskoj jedinstveni projekt. Pogledajmo o čemu je riječ. Cilj projekta Sveučilišna udica je utvrditi adekvatnu veličinu udice u udičarenju te u kojoj mjeri odabir primjerenog alata utječe na preživljavanje jedinki. Ono što smo mi koristili u projektu su dvije vrste udica, udica broj 8 i 14, te želimo zapravo dokazati našu hipotezu, a to je da manja udica ima dugoročno loš učinak zapravo na priobalne vrste poput sparida, labrida, raznih vrsta glavoća i ostalog. Pri lovu manjom udicom jedinke najčešće progutaju udicu i love se dosta manji primjerci. Ukoliko jedinka proguta udicu, naravno ne može preživjeti kada je otkačimo, a lov manjih jedinki je zapravo konstantan lov nedoraslih primjeraka, zbog čega ne dolazi do konstantne obnove od populacija, te populacije konstantno opadaju.
Na sveučilišnu udicu prijavilo se 30 natjecatelja kod kojih smo provjerili što su sve uspjeli upecati i utječe li veličina udice na ulov. Pa evo, trenutačno sam lovio samo jednu, a udica vata velike koji su nam dali. Evo, tek smo počeli, tako da vidit ćemo šta će biti. Pa ja mali arbum, pa ima ovdje čičina i ovaj šparić. Ima li ribe ili je to sve slabo nešto? A sad je nešto onako slabo, sad se više skupljaju ovdje bliže greben. Mislim, sikama se bliže skupljaju sad ovako daleko. Će tek, tek će popodne ovako daleko. Jeste li vi do sad što uhvatili? Evo, taman jednu ribicu. Ume, to je kapitalac neki. Je, je. Pravi. To je Magdalena naša ulovila. Kako grize riba? Je li grize jutros ili spava? Pa za sada spava još uvijek. Još nikakvi ozbiljni ulov nismo od nikoga, sad ne znam. Evo, vidit ćemo. A na koju udicu vi lovite? Čula sam da se na veću više vata to je. Na veću udicu se lovi veća riba. A oni imaju male, pa onda lovi manje ribe. Male udice. Male, da su malo veći, bilo bi dobro. Se vata išta na te udice? Evo, vatija je tu. Vatija je tu maloga. Ono što je cilj je 4 sata loviti, potom ćemo sav ulov izvagati, naravno za svakog natjecatelja posebno. Izmjerit ćemo ulov, to je ono s naše strane, a iz svake skupine 3 najbolja natjecatelja će dobiti nagrade. Sav prikupljen ulov donirao se studentima Sveučilišta u Splitu. U idućim minutama pogledajte kako je bilo na prvoj konferenciji Digitalna poljoprivreda na Agronomskom fakultetu u Zagrebu, zašto je ukinut promet goveda i brojne druge zanimljivosti. U suorganizaciji Ministarstva poljoprivrede, Agronomskog fakulteta u Zagrebu i Agencije A Priori World, 11. prosinca u Zagrebu organizirana je prva konferencija Digitalna poljoprivreda. Konferencija je okupila poljoprivrednike, digitalne stručnjake, članove odbora za praćenje programa ruralnog razvoja, korisnike mjere 4 ruralnog razvoja te mnogobrojne studente. Ovo je prva takva konferencija organizirana u Hrvatskoj. Više detalja o tome kako je bilo i o čemu se sve diskutiralo dostupna je na stranicama Hrvatske poljoprivredno-šumarske savjetodavne službe. 7.12.2018. godine u Oprisavcima u prostorijama Stana na Gajini održana je javna rasprava o novom uzgojnom programu Udruge uzgajivača Slavonsko-Srijemskog Podolca. U raspravi su sudjelovali uzgajivači, članovi udruge te predstavnici Hrvatske poljoprivredne agencije i Agencije za ruralni razvoj Istre te poljoprivrednih fakulteta iz Zagreba i Osijeka. Nakon uvodnih riječi predsjednika udruge Hrvoja Glavačevića, voditelj uzgojnog programa dr. Zdenko Ivkić predstavio je nacrt prijedloga novog uzgojnog programa na kojemu se radilo tijekom ove godine. Širenje smrekovog potkornjaka, opasnog nametnika koji je tijekom posljednje 3 godine uništio znatne količine smreke na području Gorskog kotara je zaustavljeno. Praćenje broja smrekovog potkornjaka, takozvanim lovnim klopkama, pokazalo je kako je na području Gorskog kotara ove godine na 41. lokaciji uhvaćeno preko 300.000 potkornjaka. To je gotovo dvostruko manje nego prošle godine. Smrekov pisar, poznatiji kao smrekov potkornjak, jedan je od najznačajnijih europskih štetnika kojemu je domaćin obična smreka. Ovaj štetnik je autohtona vrsta i stalno je prisutan u smrekovim sastojinama europskih i hrvatskih šuma. Kontinuirano uzrokuje određene štete u smrekovim šumama. Veličina štete ovisi prije svega o vremenskim prilikama, gustoći populacije te dostupnosti resursa za hranu i razmnožavanje. Podsjetimo se, tijekom siječnja i veljače 2014. godine, Gorski kotar i šire područje pogodila je velika vremenska nepogoda, odnosno obilna ledena kiša koja je napravila značajnu štetu na šumskim ekosustavima. Najčešće vrste šteta koje su nastale na šumama tijekom ledoloma su izvaljena, oštećena, polomljena ili uništena stabla. Zbog velike količine oštećene drvne mase došlo je do naglog širenja potkornjaka, jer su smrekova stabla činila veći udjel oštećene šume. Ministarstvo poljoprivrede nastavilo je pratiti zdravstveno stanje smrekovih šuma na području Gorskog kotara i provoditi sve propisne mjere iz naredbe o poduzimanju mjera za sprječavanje širenja i suzbijanje potkornjaka.
Potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić potpisao je ugovore o financiranju projekata iz programa za financiranje projekata lokalne infrastrukture i ruralnog razvoja na područjima naseljenim poljoprivrednicima nacionalnih manjina. Početni iznos predviđenih sredstava od 7,5 milijuna kuna radi velikog je odaziva poljoprivrednih gospodarstava na natječaju povećan na 13,3 milijuna kuna i obuhvaća financiranje 184 obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Navedenim sredstvima Ministarstvo poljoprivrede pomoći će malim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima na potpomognutim područjima tradicionalno naseljenim nacionalnim manjinama u njihovu prijelazu na tržišno orijentiranu proizvodnju, koja će im omogućiti povećanje prihoda i ostanak u ruralnim područjima. Maksimalni iznos koji može dobiti pojedino obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo je 75 tisuća kuna, a nakon potpisivanja današnjih ugovora, svakom gospodarstvu će ovaj tjedan biti isplaćen cjelokupni iznos potpore ugovorenu u okviru njihovih projekata. Na sjednici stalnog odbora Europske komisije za biljke, životinje, hranu i hranu za životinje održano 11. prosinca 2018. godine s 28 glasova za donesena je odluka o ukidanju svih ograničenja u prometu za goveda iz Republike Hrvatske uvedenih nakon početka preventivnog cijepljenja protiv bolesti kvrgave kože u 2016. godini. Zbog ubrzanog širenja virusa bolesti kvrgave kože u zemljama regije koje graniče s Hrvatskom, te na osnovi hitnog mišljenja Europske agencije za sigurnost hrane o pozitivnim učincima preventivnog cijepljenja na sprječavanje širenja bolesti, Republika Hrvatska je 2016. godine počela s preventivnim cijepljenjem goveda. Tijekom 2016. godine cijepljeno je 432.145 goveda, a tijekom 2017. godine 468.574 grla. Od idućeg tjedna napokon oborine, i to u obliku snijega. Past će i temperature, a sve u skladu s ovim doba godine. Naime, idući tjedan počinje nam i službeno zima. Više o tome u agrometeorološkoj prognozi. Sljedeći tjedan, 21. prosinca, počinje kalendarska zima. Prognoziramo oblačno vrijeme s povremenim snijegom i pravim zimskim temperaturama zraka. Temperatura zraka će se malo mijenjati i krajem tjedna moguć je manji porast temperature. Na Jadranu slabo jugo uz obilnije oborine. Temperaturne sume biti će niže od prosjeka za ovo doba godine. Minimalna temperatura zraka u unutrašnjosti oko minus 8, u planinskim predjelima do minus 12. Minimalne temperature zraka uz obalu od minus 3 do 2, na otocima od 4. Najviša dnevna temperatura zraka u unutrašnjosti oko 0, na Jadranu od 4 do 10, u planinskim krajevima oko minus 3. Prognoziramo slabe oborine početkom te ponovno krajem tjedna. U unutrašnjosti će snježiti uz stvaranje snježnog pokrivača na tlu, a pasti će od 5 do 15 litara oborine na četvorni metar. U planinskim predjelima do 20 litara kiše na četvorni metar uz snježni pokrivač do 10 cm debljine. Na Jadranu će pasti od 20 do 40 litara kiše, a uz obalu je moguća susnježica i snijeg koji će se topiti pri dodiru s tlom. Srednja dnevna temperatura tla na 20 cm dubine u unutrašnjosti će biti oko 4, u Lici oko 2, uz obalu i na otocima od 7 do 10. Upozorenje za ribare. Na Jadranu će puhati vjetrovi sjevernog i zapadnog kvadranta, a krajem tjedna kratkotrajno jugo, koje će brzo okrenuti na buru i tramontanu. Temperatura mora od 10 do 15. Prognoziramo od 4 do 6 sati sijanja sunca. Nastavite sa zaštitom osjetljivog bilja i sadnica od hladnoće, smrzavanja i napada glodavaca, a plastenike i staklenike po potrebi zagrijavati. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se iduće nedjelje u isto vrijeme. Doviđenja!